tijek Zrinjske subote od 16 sati na Pecari. Derbiju će govoriti i na vaše pitanje kasnije odgovarati šef struke, gospodin Goran Sabrić. Manje više ste upoznati svi, sa svim tehničkim detaljima oko održavanja utakmice, tako da ja sada ne bih ponavljao o pretprodaji ulaznica, cijenama. Ostaje mi samo, naravno, pozvati navijače jedne i druge momčadi, fair i korektno navijanje, da to bude makoliko gotovo možda otacano, učalo istinski blagdan nogomet. Nadam se da će to biti zaista onaj naš najveći derbi. A što se očekuje od ove utakmice u našim redovima, redovima Širokog Brijega, reći će vam nešto više, gospodin Sabrić, izvolite. Pa evo, pozdravljam vas sve. Hercegovački derbi, sve to samo dovoljno govori. I kad su pitanje očekivanja, smatram da je jedna i druga momčad će biti otvoren do kraja. S naše strane želimo prikazati dobru igru i naravno pokušati uzeti 3 boda. Dolazi nam Zrinjski koji, sam gotovo uvjeren, neće kalkulirati, koji ima kvalitet i vjerujem da može i očekivan utakmicu na Pragu, onaj koja je bila ovdje posljednja kada je u pitanju sraz ove dvije ekipe. Stanje momčadi je zadovoljavajuće. Ovu pauzu smo iskoristili, priključili su nam se u trenažni proces i Matić i Marković, Bilobrk također. Kartonirani se vraćaju, tako da što se tiče kadra, nemamo nikakvih problema u trenutku. Kome će biti veći pritisak u derbiju? Može li se govoriti o tom pitanju, može li ta činjenica možda utjecati na konačan rezultat ili će... Pa ne vjerujem nešto drugo odlučiti. Pa ne vjerujem, smatram da su stvarno i jedna i druga momčad su kvalitetne. I igraju jedna i druga momčad napadački, onome teže tome. Mi svoj pristup kući nećemo mijenjati. Tako da vjerujem da uz maksimalni naš angažman, maksimalnu koncentraciju, možemo doći do ishoda koji nas zadovoljava, to je pobjeda sutra. Oni su prekaljene momčad, iskusna momčad, međutim, ne, bit će izazov. Kako za njih, tako i za nas. Zanima situacija s Lukom Menalom, kako se on poravlja i što se tiče vašeg sastava, možda nam išta otkriti? Pa Luka je sad kad prođe i blagdani, treba napraviti još jednu kontrolu. Ja se nadam da već kraj moga sljedećeg tjedna bi treba početi sa treningom. Što se tiče sastava, neke dileme imamo, ali u principu mi je jasno kako želim da momčad izgleda i igrači koji će nastupiti za 2 dana. Neke dileme imamo na krivim pozicijama, ali vjerujem da ko god bude to, da će biti spreman i da će dati svoje najbolje. Da, osim te lijevo krilo, da tu nešto razmišljamo, s kim krenuti, da li je to Lončar opet i pokušati sa Pekom, možda ne znam, to su dileme jedine koje su nastavili. Međutim, kogod bude dovoljno uigran, dovoljno automatizma ima, tako da mislim da mi sve jedna. Iskusna momča, međutim, kroz cijelo vrijeme potencirate tu priču da će da Širok ide praktički samo na pobjedu. Rekao da je, kad je riječ o ovakvim susretima našim ovdje i derbima, konferencijama za derbije, da praktički maksimalno vjerujete u svoju ekipu, to znači ako pobjedom sutra
ako sutra dobijete da praktički ostanete u borbi na sami vrh i čekate svoju priliku, ono što kaže iz prijatelja. Pa gledajte, normalno da imam povjerenje u svoju momčad, u svoje dečke, na kraju krajeva i igre koje ne pokazivaju u kontinuitetu. Daju mi za pravo da evo ovako pričam kad se ono pitanju. Mislim da sve utakmice više manje kući koje igramo, da jako kvalitetno to radimo, bodove ostavljamo doma uz dobru i kvalitetnu napadačku igru, tako da malo ekipa tu koje su bile egal, a neću reći bolje, da se nam treba, tako da ne vidim razloga zašto ne bi momčad nastalo na tom tragu. Maksimalno mi uvažavamo Zrinski i respektiramo, to je jedna od najboljih momčadi lige, a vjerujemo u sebe i budemo li mi na svom nivou, mislim da ćemo na kraju biti tih koji ćemo biti zadovoljni. Pa evo, ovaj tjedan su u trenažnom procesu s ekipom, mislim da je još rano za ovu utakmicu računati na njih, ali već od sljedeće smatram da ćemo moći koristiti. Evo, prve dvije utakmice lige ove prvaka igrane su, ajmo kazati, u nedobrovetnim uvjetima. Kako se ste iskoristili ovu stanku, evo, s obzirom da se i proširio kod igrača u odnosu na te prve dvije utakmice, a bilo je opet s druge strane ovaj teško vrijeme, dakle, možemo li očekivati sad malo ipak igru na jednoj višoj razini, objavljujemo da će i teren biti bolji, ne mislim sad samo na ovu utakmicu, dakle, kako ste vi ovu stranku iskoristili, s obzirom da ste imali više igrača na raspolaganju, osim Ovčara praktično prije? Pa dobro, mi smo se osvježili, bilo je tu još igrača koji su bili načeti posljednje vrijeme, iako su igrali sve utakmice, tako da smo pokušali maksimalno sanirati sve te neke probleme koje smo imali unutar momčadi, naravno, napraviti dobar mikrociklus, periodizaciju za nastavak prvenstva, što mislim da i jesmo napravili. Sigurno da uvjeti su veliki faktor kad je u pitanju prezentacija bilo koje ekipe. Zadnjih mjesec dana bilo je teško očekivati nešto kvalitetno. Izdanje bilo koje momčadi, jednostavno uvjeti su takvi kakvi jesu. A sa boljim vremenima, ja sam vjerujem da će doći bolji kvalitetni nogomet, ne samo s naše strane, nego općenito cijelu ligu. Ima tu dosta dobrih momčadi. Tako da, ja sam uvjeren da će završnica i lige za prvaka i lige za opstanak ponuditi dosta kvalitetnih utakmica, da će biti interesantno.